Gradski zastupnik ocijenio je da je gradska uprava kupila tramvaje stare 27 godina na protuzakonit način. Objasnio je zašto. Želim ukazati na jedan iznimno štetan, ali i zakonski upitan posao koji je uprava ZET-a i Tomislav Tomašević proizveo, koji će štetiti Zagrepčanima. Zagrepčanima treba trenutno oko 60 ispravnih tramvaja, a ne 11. I ovim načinom odnosa prema tramvajima i njegovu održavanju neće se ništa bolje popraviti, ali smo protuzakonito potrošili 2.700.000 eura. Pod vodstvom Marka Bogdanovića i Siniše Uglika, znači voditelja podružnice, direktora ZET-a i voditelja odjela, tehničkog odjela ZET-a, predstavnici ZET-a u desetak navrata odlazili u Augsburg. Znači ne u desetke drugih europskih gradova gdje postoje tramvaj i ove širine, nego samo u jedan grad. Tamo su snimili sve tehničke specifikacije, godinu proizvodnje i sve ostalo i sukladno tome raspisali međunarodni javni natječaj. Javni natječaj na koji se mogao javiti samo Augsburg. Ocijenio je da je ZET prekršio zakon o javnoj nabavi i da je vodstvo ZET-a odlaskom u Augsburg snimilo sve tehničke specifikacije kako bi se mogli kupiti samo ti tramvaji. Također ističe da se direktora ZET-a upozoravalo da ne kupuje te tramvaje. Ono što je posebno indikativno da su ZET-ovi stručnjaci upozoravali Marka Bogdanovića da je to štetan posao za ZET i za grad Zagreb, da nama ne trebaju ti tramvaji, da možemo znatno mlađe zagrebačke tramvaje obnoviti s puno manje novca i imati ih više na raspolaganju, da će se pojaviti problemi sa održavanjem tih tramvaja, jer je upitnost da li postoji uopće rezervni dijelovi, da li će se moći doći do njih, a ako se budu mogli nabavljati, po kojoj će se cijeni nabavljati, jer je bilo vrlo neobično zašto dolaze u jedan grad, bi tramvaj ove širine od 1000 mm, koliko možete u desecima europskih gradova pokušati kupiti. Da su oni išli recimo u 10 gradova, pa su snimili tržište, pa su zaključili da postoje samo u Augsburgu, onda bi napravili neku analizu tržišta pa su mogli čak nabaviti te tramvaje izravnom pogodbom. Ali ovdje je fingiran javni natječaj u Tomaševićevu stilu. On stalno fingira javni natječaj kao za podzemne spremnike, kao za zakup kamiona za čistoću, kao za kosilice za Zrinjevac. Ili vidjeli ste ovaj pokušaj da su htjeli 2,5 miliona vodoprivredi Vinkovci netransparentno dati izravnom pogodbom itd. Mi imamo trenutno ovdje iza ove ograde ZET-a garažirano 50 neispravnih tramvaja zagrebačke proizvodnje koji su znatno mlađi ili su iste starosti kao njemački tramvaji koji smo kupili u Augsburgu. Umjesto dakle da smo zagrebačke tramvaje redovito servisirali i održavali, ili ako nismo da smo ih sad za ta 2.700.000 eura popravili i stavili na pruge, mi kupujemo njemački otpad. Na pitanje odakle mu informacija o putovanjima ZET-ovaca u Augsburg i namještenom natječaju, te hoće li ih prijaviti institucijama, Lovrić odgovara. Iz njemačkih izvora. Javili su mi Njemci. Neka ZET-ovci prezentiraju putne naloge, tko je sve išao, kada je išao, to gospodin Bogdanović i Tomašević znaju. Ja nisam, ali vjerujem da će službe reagirati nakon ove presice. Kao što su reagirali i na kosilice. Vidjeli ste da su istrage u tijeku. Zaključio je da je gradonačelnik lažima pokušao prikriti štetnost ove nabave. Posebno je fascinantno da je Tomašević lažima o starosti tramvaja pokušao zamagliti ovaj štetan posao i prikriti njegovu i štetnost i protuzakonitost. Bilo kako bilo, nova školska godina je na vratima, a Zagrepčanima trebaju tramvaji. Upitno je hoće li ZET imati dovoljno garnitura da kvalitetno pokrije sve linije.